Moja tema danas je populizam, otpor i dijalog. Populističke politike jačaju, okupiraju sve više javnog prostora, događa se normalizacija populizma lokalno i globalno. Pa ipak, jačanje moći populističkih lidera ne mijenja ništa na tome da je populistička politika opasna, jer ugrožava temelje demokratskog ustrojstva zajednice. Pitanje je koliko je populistički pristup umijeće proizvodnje privida, dijabolički aspekt populizma, a koliko borba za moć u traženju prostora za nove paradigme izvora i interpretacije znanja i novo razumijevanje racionalnosti. Zbog toga smatram važnim prepoznati i razumjeti populističke tendencije u javnom političkom djelovanju kako bismo pronalazili nenasilne pristupe, bilo da se radi o dijalogu s populistima ili da se radi o nenasilnom otporu populističkim politikama koji ugrožavaju temelj našeg zajedničkog života, miroljubiv suživot u pluralističkom društvu. U ovom izlaganju vodim se pitanjem kako prepoznati populizam, odnosno što to smatramo populističkim diskursom. Zanima me u prvom dijelu izlaganja osvrnuti se na osobine populističkog diskursa. Zatim predstavljam uvide istraživanja koje analizira u čemu su rivali oni koji su populisti i oni koji ih kritiziraju, koje borbe za moć vode. U nenasilnom djelovanju postoji odgovor na populizam nenasilni otpor ili dijalog. U kojem smislu i kako pružiti otpor, a što znači i kako voditi dijalog su pitanja koje me zanimaju na kraju ovog izlaganja. Prema nizozemskom politologu Kees Madu, nadam se da sam dobro rekla njegovo ime, populizam je ideologija, citiram, koja dijeli društvo na dvije antagonističke skupine, običan narod i korumpiranu elitu, i koja tvrdi da bi politika trebala biti izraz volje naroda. Završen citat. Govor o narodu u jednini je, kako piše njemački politolog Jan Werner Müller, opasna bajka. To je netočna tvrdnja jer prema Jürgen Habermasu narod se javlja uvijek kao množina. Opasna je to bajka jer polarizira društvo napadajući sve kritičare populizma kao neprijatelje naroda, kao dio koruptivne elite. Prema Mülleru, populisti se predstavljaju kao oni koji predstavljaju stvarni narod, koji narod oni etiketiraju kao tihu većinu. Parola glasi: mi i samo mi smo narod. Populizam umjesto stvarne volje naroda traži istinsku volju naroda koja se utvrđuje autoritarno i s onu stranu racionalnog postupka. Tako se ne može niti argumentirati, jer svoj neuspjeh populistički političari će tumačiti kao rezultat manipulacije ili neke zavjere. Ključne riječi su, na primjer, lažljivi mediji, strani agenti i svi su odreda neprijatelji naroda. Ne radi se u populizmu samo o borbi protiv elita. Osnovno obilježje populizma prema Mülleru je antipluralizam. Populisti su antipluralisti. Za razliku od populizma, demokracija upravo živi od različitosti, pluralnosti mogućnosti i rasprave između subjekata koji zastupaju različite mogućnosti. U predstavničkoj demokraciji populisti sebe deklariraju kao jedine legitimne predstavnike istinske volje naroda. Populizam je sjenka predstavničke demokracije. Nadalje, populizam karakterizira moralizirajući pristup političkim temama. Ne postoji po njima legitimno neslaganje u politici. Posebno se bore protiv civilnog društva koje nastoje diskreditirati jer ne mogu prihvatiti da u narodu postoje neki koji im se suprotstavljaju. Zato i tvrde da su prosvjedi udruga, organizacije plaćeni i upravljani izvana. Müller smatra da populizam ne jača iz svojih vlastitih snaga. Odgovornost za jačanje populističkih politika nose prije svega konzervativne stranke. Politička moć populističkih političara raste zbog suradnje populista i etabliranih konzervativnih elita, tu spadaju i naše crkve, nažalost.
kada političari promoviraju tipičan populistički sadržaj. Opasnost dolazi iz samog demokratskog svijeta, smatra Müller. Politički akteri koji predstavljaju opasnost govore jezikom demokratskih vrednota. Činjenica da je krajnji rezultat nesumnjivo protudemokratska politika trebala bi nas sve zabrinuti, te ukazati na potrebu za nijansiranim političkim rasuđivanjem. Case-Matt naziva populizam neliberalnim demokratskim odgovorom na nedemokratski liberalizam. Unutarnja logika populizma prema kojoj bi demokracija rasla suprotstavljanjem elite tihoj većini ne polučuje demokratske društvene odnose, nego stalne antagonizme, odnosno sukobe. Naprotiv, temeljna demokratska dužnost je rasuđivanje, piše Müller. Prema njemu, posebnost populizma je u moralističkoj predodžbi politike. Iza tog zahtjeva stoji predodžba kako je politika moralno čisti homogen prostor. Nije antielitizam osobina samo populizma. O populizmu govorimo kada je kritika elita povezana sa antipluralizmom. Temeljna, dakle, premisa populizma je stoga moralizirani oblik antipluralizma. O populizmu govorimo kada se netko u političkoj areni predstavlja da govori u ime naroda u cijelini. Međutim, samo neki u narodu su istinski narod, citiram. Samo dio naroda je narod, te jedino populisti autentično identificiraju i predstavljaju taj pravi ili istinski narod. Završen citat. Moralizirajući karakter prepoznaje se u predodžbi kako su narod pošteni, nevini ljudi koje vara pokvarena elita koja paralizira. Moralizirajuće obilježje u predodžbi kako su samo populisti pravi predstavnici koji predstavljaju pravi narod i tako vode pravu politiku. Drugo obilježje populizma je simboličko predstavništvo tog pravog naroda. Simbolički ovdje znači istinski identitet naroda, duh naroda. Primjer ko je to pravi Amerikanac. U pozadini je fantazija o homogenom narodu kao tihoj većini. Tu tihu većinu ne predstavljaju institucije poput parlamenta. Dakle, populistička politika suprotstavlja volju parlamenta volji naroda. Ove dvije osobine populističke politike, moraliziranje i simboličko predstavljanje, su osnovna razlika u shvaćanju predstavljanja u demokratskom smislu i populističkom političkom poimanju. Demokratski shvaćeno predstavljanje znači postaviti u javni prostor hipotezu koju se može empirijski obraniti ili pobiti. Za razliku od toga, populističku politiku prepoznajemo po tome što se njihove postavke, jer se temelje na moralističkom i simboličkom predstavljanju, ne mogu empirijski pobiti. Zastupanje naroda u demokratskom razumijevanju je osporivo. Populističko zastupanje je ekskluzivno, kao da samo populisti imaju pravo govoriti u ime naroda. Referendum u populističkom konceptu nije mjesto provjere demokratskih procesa, da li se slijedi volja naroda, nego mjesto potvrde onoga što su već definirali kao volju pravog naroda. Zbog toga, populizam nije put koji će dovesti do većeg sudjelovanja u politici. Populizam nije korektiv za demokraciju, nije način na koji će se politika približiti narodu, pod navodnicima, no može biti koristan radi prepoznavanja da dijelovi stanovništva ili dijelovi društva nisu prepoznati, bilo da se radi o njihovim identitetima ili interesima. Populiste, smatra Müller, treba kritizirati zbog onoga što jesu, istinska opasnost za demokraciju. Ipak, dok god ne zagovaraju nasilje i drže se Ustava, odnosno zakona, treba voditi dijalog s populistima. Dijalog pak nije preuzimanje njihove retorike. Dijalog znači ozbiljno shvatiti probleme koje detektiraju, ali ne i način na koji te probleme uokviruju i na koji bi ih riješili. Politički koncept koji se zalaže za prihvaćanje pluralizma je, citiram, pokušaj iznalaženja poštenih uvjeta dijeljenja istog političkog prostora s drugima
koje poštujemo kao slobodne i jednakopravne, no istovremeno nesvodljivo drugačije ljude prema svojim identitetima i interesima. Borba za moć između onih koji kritiziraju populizam i populista odvija se na području znanja i definiranja što je racionalno, a što ne. Švedski religiolog Patrik Fridlund ukazuje na konflikt perspektiva iz kojih se analizira populizam. Dok dio analitičkih filozofa odbacuje populistički skepticizam prema znanju, smatrajući da je napad na znanje napad na samo racionalno mišljenje, jer razara strukturu proizvodnje i distribucije znanja, drugi znanstvenici populističko nepovjerenje prema mainstream znanju i kontroli informacija promatraju kao epistemološku demokratizaciju. Zapravo ove perspektive imaju u određenom smislu pravo. Zaista neki izvori znanja jesu pouzdaniji od drugih. A opet ima smisla i prijedlog politologa da je vrijedno ući u raspravu ili debatu o izvorima i proizvodnji znanja. Populistička skepsa prema eliti i mainstream izvorima znanja se u znanstvenoj literaturi prepoznaje kao epistemičko ili spoznajno nepovjerenje, koje ne mora biti uvijek vezano uz nepovjerenje prema demokraciji kao takvoj. Radi se također o, citiram, borbi za moć proizvodnje i distribucije znanja, što konačno uključuje i borbu koja vrsta racionaliteta ili racionalnosti će se nametnuti. Ko odlučuje što je razumno ili racionalno vjerovati. Zbog toga su mediji kao važni distributeri informacija na meti populističkih protesta. Zbog toga Fridlund smatra da se borba vodi na području epistemologije, tko je legitiman proizvođač znanja i gdje se ono proizvodi, posebno tko kontrolira javne medije. Politički teolog Thomas Lynch naziva populizam mjestom epistemičkog otpora. Radi se o tome kome se može vjerovati da je izvor znanja. To znači, zaključuje Lynch, sumnjajući u službenu istinu, postavljaju se pitanja o moći nad istinom. Fridlund pak precizira da se ne mora raditi o odbijanju ideje znanstvenosti, nego o tvrdnji kako iza mainstream znanosti stoji ideologija koju valja skrinkati. Kritičari populizma na više načina opisuju što je to iracionalno u populističkim diskursima. Indikatori racionalnosti mogu biti neobični, nelogični skokovi u argumentaciji koji su stvarnost dualistički dijele na dobro, loše, u nekom apokaliptičnom pogledu na svijet. Populistički diskursi obično podržavaju jednostavni maniheistički pogled na svijet. Drugi pak znanstvenici tumače da iracionalnost dolazi od osakaćene spoznajne teorije, a to znači spoznaje konstruirane iz ograničenog broja nerelevantnih informacija. Konačno, populističke kritike koje ne mogu podastrijeti dokaz za svoje tvrdnje, to su one populističke kritike koje ne mogu niti potvrditi, niti pobiti ono što tvrde, pa ih se ne može ni sankcionirati. Kao primjer se navodi u jednom radu kako, recimo, vi ne možete dokazati šta je to šutljiva većina. Dok možete dokazati jesu li izbori prevareni ili ne, možete brojati listiće, a šutljivu većinu to je zamišljaj. Fridlund zaključuje, čini se dakle da je iracionalnost povezana s više ili manje kompliciranim, izokrenutim i neplauzibilnim populističkim diskursom i teorijama zavjere. Iz perspektive nenasilnog djelovanja, nema sumnje, populizmu treba pružiti otpor. Nenasilan otpor znači da svoju mirotvornu poruku otpora treba učiniti vidljivom u riječi, u ponašanju, aktivnostima, izaći u javnost gdje god možemo. Na netočnu pretpostavku kako populisti jedini predstavljaju narod, važno je suprotstaviti. Mi smo također narod. Uključivost je aksiom antipopulističkog otpora koji ne pada u zamku iluziju da je samo on ili njegova grupa narod. Mi narod kao pojam neće iščeznuti iz političkog diskursa u javnosti. Svaki put treba provjeriti na koga se taj pojam mi narod odnosi.
Također, ako govorimo o otporu, nije dobro stupati u razgovore ili polemike s populističkim tvrdnjama bez podržavatelja, jer to je vrlo naporno, nego valja prepoznati svoje saveznike i biti svjesna svojih resursa. Otpor treba pružiti ideologiji prava jačega kada se slabiji smatraju manje vrijednima i nije im potrebno pružati zaštitu. To vrijedi jučer, danas i sutra. I nema te politike koja ti to može reći da to ne valja. Ova ideologija prava jačega možda ima smisla u životinjskom svijetu, u prirodi, ali ne i u ljudskom društvu. Dug je put bio do shvaćanja da svaki čovjek, jer je čovjek i samo zato što je čovjek, ima dostojanstvo i ljudska prava. Deklaracija o ljudskim pravima je povijesno dostignuće naše kulture koje to pravo jamči. Ustav svake demokratske države jamči dostojanstva i prava svake osobe. Ljudska prava uključuju pravo na slobodu izbora, pravo na slobodu vjerovanja, pravo na pravnu sigurnost. Politička kultura rasprave je primjeren način otpora populističkom antipluralizmu. Upravo ta kultura pluralizma treba biti vidljiva u našim dijalozima i našim otporima. Princip glasi prezirati ksenofobne pozicije, ali poštivati protivnika. Drugi razlog zbog kojeg treba pružiti otpor populizmu je pitanje stabilnosti mira u zajednici. Populizam ugrožava dugoročnu stabilnost političke zajednice. Nakon što se jednom ulozi podignu na razinu neupitnih identitetskih zahtjeva, kontinuirani sukob postaje neizbježan. Nadalje, pitanje legitimnosti znanja i definicije i racionalnosti tiče se i takako vjernika i vjernica za mir. Teološka znanja, prakse pobožnosti, izvori znanja, metode provjere ispravnosti vjerskih istina trebaju se jasno razlikovati od populističke obrane jedino vlastite istine. Jednako tako, pitanje duhovnosti i transcendencije može biti po mom sudu pogrešno izjednačeno s populističkim i racionalnim konceptima. U mirovnom aspektu ukrštavaju se populistički pristupi s mirovnim u pitanju alternative. Jedni i drugi konkuriraju svojim ponudama drugog znanja, drugačijeg pristupa, drugačijih informacija i izvora informacija. Potrebno je razložiti različitosti i otkloniti privid sličnosti. Konačno, otpor populizmu u vjerskim zajednicama ima svoje opravdanje, jer populističke politike koje promoviraju ksenofobiju, mržnju, radi izdizanja važnosti vlastitog identiteta, isključivost prema drugima i drugačijima, su nespojivi s vjerskim tradicijama. Ja ću ovdje navesti samo citat iz katoličke tradicije, jer to mi je najbliža, ali tiče se svih naših vjerskih tradicija koji su ovdje. Katoličke biskup Gerhard Feigl piše tako u predgovoru priručnika Kultura susretljivosti. Desne populističke ideje posebno nisu spojive s kršćanskom vjerom. Bog nije Bog kulture, niti nacionalni Bog. A u proročkoj tradiciji Starog i Novog Zavjeta su u središtu pozornosti upravo oni koji su danas žrtve nasilja desnog ekstremizma, stranci i progonjeni. Strance ne samo da se ne smije tlačiti, nego ih treba voljeti kao same sebe. I to je crvena nit cijelog Svetog pisma, Starog i Novog Zavjeta. Moćni alati u suočavanju s populizmom su, po onome što do sada ja mogu reći, dijalog i uključivanje. A kako voditi dijalog? U političkoj areni, smatra Müller, svi akteri su dužni ući u dijalog s populistima dok god se oni drže zakona i ne potiču na nasilje. Kada uđu u parlament, zastupnici populističkih stranaka su predstavnici određenih birača. Pritom treba računati da komunikacija uključuje i sukobe, da treba naučiti nositi se nenasilno s otporima i napetostima. Prilika je to za praksu koja se orijentira po aksiomu nenasilne transformacije sukoba. Budi blaga prema osobi, a stroga prema problemu. Dijalog je ponašanje koje prezire mržnju, ali poštuje sugovornika.
i kada govori mržnju. Mi možemo drugačije. Treba imati drugačiji način razgovora, odnosa prema ljudima, s kojima se inače ne slažemo. Antipopulistička politika vodi se pitanjem kako se možemo baviti brigama populističkih birača, shvaćenih kao slobodnih i jednakopravnih građana, a ne kao patoloških slučajeva muškaraca i žena vođenih frustracijom, bijesom i ogorčenošću. Dijalog je sredstvo demokratskog ophođenja. Demokrati vide smisao u demokratskoj raspravi. Populisti, tehnokrati ne vide. Dijalog nije rasprava u kojoj će se protivnik pobijediti. No razgovarati s populistima nije isto što i govoriti poput populista. Drugačiji način razgovora znači odreći se načina koji isključuje, koji polarizira, generalizira, ne prihvaća argumente. To znači uzeti njihove političke tvrdnje ozbiljno, ali ne i zdravo za gotovo. Kritički treba diskutirati, posebno s obzirom na način kako populisti uokviruju određene probleme. Umjesto podcjenjivanja populističkih birača, postavlja se pitanje kako ostvariti simboličku afirmaciju dijelova stanovništva koji su prije bili isključeni. Već spomenuti švedski religiolog Fridlund u svom znanstvenom radu A Form of Apocalypse Now, Conspiracy, Theory, Populism and Trust, traži način kako stvoriti okvir za dijalog s populistima. Dijalog ide dalje od uobičajenih kritika da populizam uništava demokraciju. Fridlund prepoznaje ključnu ulogu triju perspektiva u političkom i akademskom diskursu koje populisti dijele sa svojim kritičarima. To su povjerenje, pripadanje i svjetonazor. Dijalog ove tri ključne teme u zajedničkom nam je interesu. Dijalogom bismo izašli iz vlastitih stereotipa i osuđivanja. Motivacija za dijalog slijedila bi, citiram, ne samo iz želje da sebi objasnimo zašto su ljudi skloni teorijama zavjere ili su populisti, nego jer povjerenje, pripadanje i svjetonazor predstavljaju temeljne pretpostavke za sve nas kada zastupamo neko mišljenje, odnosno stanovište. Završen citat. Povjerenje se odnosi na izvore, odnosno populistička retorika postavlja pitanje povjerenja u određenu informaciju, određen izvor. Zašto trebamo vjerovati jednima, a drugima ne? Znači ne toliko među ljudima povjerenje, nego povjerenje u to gdje vadim informacije, kojim informacijama vjerujem. Prema Fridlundu upravo je pitanje povjerenja središnje. Naime, mainstream istine su dominantne i uzimaju se kao normalne, dok se druge istine gledaju kao iracionalne. Možete to vidjeti na slučaju konflikta oko cijepljenja i covida. To je bila jedna vodeća mainstream istina i bili su antivakseri. Što je tu točno i ne, ali tu je potrebna diskusija. Službeno objašnjenja prihvaćamo jer u njih imamo povjerenje. Fridlund želi istaknuti da je pitanje povjerenja neodvojivi dio cijelog procesa. Svrha dijaloga s aspekta povjerenja je kritički preispitati zbog čega ja imam dobre razloge u nešto imati povjerenja i to da zastupam. Razgovarati o povjerenju znači otvarati sukob oko pitanja zbog čega treba ili ne treba imati povjerenja prema etabliranim pronositeljima znanja. Čuti razloge nepovjerenja ne znači prihvatiti sve populističke zaključke. Također, dijalog ne očekujemo dijalog najprije između izravnih protivnika, zagovornika, suprotstavljenih strana, ono što se zove pušenje, nego očekujemo dijalog sa onim svim ljudima u zajednici, kojih ima nažalost sve više, koji se vode nekim populističkim idejama, odnosno vjeruju populističkim izvorima. Znači, Fridlund kaže da bi trebalo ozbiljno faktor povjerenja uzeti u obzir u javnim raspravama, kada u medijima razgovaramo i isto tako u znanstvenim analizama. Ne da unaprijed kažemo oni su zatupljeni i uopće ih ne želimo čuti u smislu koje povjerenje ja dajem određenom izvoru, a koje on.
Svjestan da put dijaloga nije lagan, Fridlund ističe, citiram, pitanje povjerenja je središnje na temeljnoj razini i nikada se ne smije smatrati da smo našli konačan i točan odgovor. Pripadanje. Sociolog i socijalni psiholog Pascal Wagner-Egger ističe da je za pripadnost ili zajednicu važna vjernost određenom svjetonazoru ili lojalnost određenoj zajednici. Mislim da se to jako tiče vjerskih zajednica. Ta lojalnost i vjernost svojoj zajednici je jaka, bar u kontekstu u kojem mi ovdje živimo. Umjesto da se obezvređuje pripadnost, kada se veže uz neracionalno dokazivanje, potvrđivanje identiteta i neintelektualnu emotivnost, Fridlund smatra da je pripadnost potrebno ozbiljno uzeti čak kao jedno od prioritetnih pitanja u raspravi. Pitanje pripadnosti određuje koga smo spremni poslušati i kome se smatramo obavezni biti lojalni. I konačno, treća pretpostavka o kojoj valja otvoreno raspraviti u političkom diskursu i znanstvenom proučavanju populizma je svjetonazor. Populistički pristup traži interes ili uzrok iza nekog djelovanje kao da bi sve što se događa imalo svoju svrhu, telos. Sociologija pak ne može sa sigurnošću ekstrahirati takav uzrok, odnosno analizira društvene posljedice ljudskih namjera, ali ne pretendira da može naći nadređenu im namjeru. No pita se Fridlund što u polju svjetonazora može poslužiti kao zajednička točka za dijalog. Poziva se na rad Lyncha koji vidi barem dvije osobine populističkog svjetonazora s kojima mogu i kritičari populizma rezonirati. Jedna je uvjerenje da čovjek ili narod može djelovati, utjecati na društvena, na povijesna događanja. Fridlund cijeni u političkom diskursu uvjerenje da je narod sposoban preuzeti političku odgovornost za svoju sudbinu umjesto da se prepusti diktaturi elite ili tehničke mašinerije. Druga točka prema Fridlundu vrijedna osobina ovog svjetonazora je populistički svjetonazor traži red u kaotičnom svijetu. I mi to tražimo. I na kraju ne zaboravimo, osim dijaloga, moćan način nenasilnog otpora ili odgovora populističkim tendencijama je uključivanje. Uključivanjem svaki od nas i naše zajednice mogu odgovoriti na populističko isključivanje. Uključivanje se odnosi na isključene, takozvane suvišne, ali i na uključivanje bogatih, moćnih da preuzmu svoju odgovornost za cijelo društvo. Populizam može potaknuti na postavljanje općih moralnih pitanja o tome koji su to kriteriji po kojima netko pripada zajednici, društvenoj političkoj zajednici. Ući u dijalog na simboličkoj razini uključuje preispitivanje što znači utemeljiteljska opredjeljenja neke političke zajednice. Promišljanje demokracije i pluralizma uključuje i promišljanje pravednosti u društvu. Pravednost nije samo financijska odgovornost, nego je potrebno osigurati mehanizme koji ustaljuju pravednost. Dijalog je prilika da zajednički promišljamo zašto je pluralizam vrijedan da se brani. Populizam bi mogao potaknuti branitelje demokracije da snažnije promisle o sadašnjim neosmjesima predstavništva. Javljaju se novi sadržaji, nove javnosti koje traže nova zastupanja. Hvala.